Dobar dan, ja sam Marijan Sarkotić, vlasnik sam Medikosa u Sisku i kroz nekoliko videa ću vas pokušati upoznati sa onim što radimo. Danas ću vam prezentirati stanje koje nam je prošle godine u Medikosu zadalo prilično problema, odnosno imali smo jako puno ljudi sa petnim trnom. Što je petni trn? Petni trn ili kalcifikat na petnoj kosti je izraslina koja može biti veličine od par milimetara pa do recimo centimetra, centimetar i pol, dva, što ne mora nužno značiti da će ovi veći trnovi izazivati veću bol. Dakle, manji trn, ovisnosti gdje je smješten, može izazvati puno veću bol od velikog trna. U Medikosu recimo radimo nekoliko tehnika za liječenje petnog trna, a danas ću vas upoznati sa liječenjem petnog trna bezbolnim piezoelektričnim udarnim valom, koji djeluje na kalcifikat koristeći visokofrekventne udarne valove, a funkcionira na način da razbija kalcifikat, odnosno defragmentira ga. Udarnim valovima ciljano se djeluje na kalcifikat razbijajući ga na manje dijelove. Radimo dakle nekakve mikrofrakture u tom kalcifikatu što ga čini puno manje kompaktnim. Sama terapija potiče i bolju cirkulaciju krvi u zahvaćenom području, što ubrzava onda proces ozdravljenja. Samim tim se javlja i resorpcija, što pak znači da tijelo počinje resorbirati te manje djeliće kalcifikata kroz krvotok, a koji se opet kroz nekakve metaboličke procese izbacuju ili izlučuju iz tijela. Udarnim valovima se smanjuje upala i bol, što omogućava pak lakše kretanje, tako da u nekim slučajevima već nakon jedne terapije pacijent puno bolje hoda. Povećava se metabolizam samih stanica, što govorimo o mekom tkivu, što opet donosi dodatno pomaže u regeneraciji tkiva. Ova metoda je popularna zato što je potpuno bezbolna, potpuno je neinvazivna i učinkovita. A kao što sam rekao, pacijenti znaju olakšanje osjetiti već i za jednog ili dva tretmana. Dakle, udarnim valovima, da jednostavno kažem, razbijamo taj kalcifikat, nije to prava riječ, ali da bi bilo jasnije, koji se onda pak resorbira u tijelu i izbacuje van. Ovaj proces može trajati samo pet terapija, ali može i više, ovisnosti kakve strukture kalcifikat, gdje je smješten, kakvog je oblika, u kojem smjeru ide i tako da ima puno faktora koji utječu na to. E sad, postavlja se pitanje je li petni trn uvijek uzrok plantarnom fascitisu ili je plantarni fascitis možda uzrok petnom trnu. Sad, petni trn i plantarni fascitis su u neku ruku povezani, a u neku i nisu. Jedan ne mora nužno biti uzrok ovom drugom, taj drugi ne mora biti uzrok ovom prvom. Dakle, petni trn je kao posljedica plantarnog fascitisa upala plantarne fascije, a to je ono tkivo koje povezuje petnu kost sa prstima. To je dugotrajna upala i stres na plantarnu fasciju dolje na taban. Oni mogu dovesti do stvaranja kalcifikata, odnosno petnog trna. Drugim riječima, ako imamo stalnu upalu na plantarnoj fasciji, na samom tabanu, može rezultirati petnim trnom. Petni trn pak bez plantarnog fascitisa može nastati bez te upale, a kao rezultat drugih faktora poput prekomjernog opterećenja stopala,
neprikladne obuće i raznih biomehaničkih problema. Prekomjerno opterećenje stopala je najčešći vjerojatno uzrok, mada i ova neprikladna obuća i biomehanički ti problemi nisu zanemarani. Plantarni fascitis, a bez petnog trna, može postojati upala i bol su prisutni, ali nigdje nema kalcifikata na petne kosti. Dakle, mi ne vidimo kalcifikat nigdje, ni na rengenu, ni na magnetu, ni na čemu, ali postoji upalni proces u plantarnoj fasciji. Dakle, iako su često povezani, jedan ne mora nužno biti uzrok drugog. Eto, ako imate plantarni fascitis, ili imate petni trn, ili ste to sve povezali ono dva u jedan, slobodno nazovite, dogovorite svoj termin i riješit ćemo. Hvala vam lijepo. Bok!